sinovi tvoji. Jer po velu koje je Kristovo tijelo, koje je tijelo Isusa, mi prolazimo i dolazimo odušno na tronu milosti. Jer nismo više robovi, nego smo djeca. Tvoja djeca. Nismo više robovi, nego smo tvoja djeca. Haleluja. Ora vaša karamantros. Ora vaša karamantros. Ti me okvaraš svojom ljubavi. Okružuješ me pjesmama, ti me izbavljaš od svih dušna nas, od straha svakoga. Više nisam rob strah. Oh.
Sve
duše sveti, duše sveti, ti otvorio si, ti otvorio si moje oči, duše sveti, duše sveti. Atmosfera se događa u zadnje vrijeme gdje ono, sad otvaramo neku evangelizacijsku grupu i danas je ovako više neka evangelizacijska ono, atmosfera. Znate, kad u crkvi nema evangelizatora, onda nema energije. Ono. Evangelizatori su oni koji donose energiju. Nekad ono, ako gledate nekad po grupama i to, pogotovo onako ako su bebe još, onda to stalno nešto se stavlja, stalno nešto se događa, stalno su nešto inspirirani i tako ne ono. I tako smo svi bili isto ono, ja znam nekad ono, da bi ja ono, gledao stvari što se događaju po svijetu, daj da vidim Bože, ono, da to nije samo da ja se tu nešto stavljam u glavu, nego stvarno ono, Bog radi po svijetu velike stvari. I evangelizatori su prvi koji idu i sad ono, ima tu naravno i poziva i evangelizacije i svega toga skupa, malo ćemo neke stvari proći danas, ali ovaj, htio bih nastaviti u toj atmosferi danas jer ovaj, važno je neke stvari znati jer mi znamo pravednost, trebamo znati pravednost i milost, ali postoji također i neka, ajmo reći, ovaj, borba, ne? Jer osim ljubavi i svega što nam je Bog dao, znači mi to donosimo drugdje, samim time što postoji opozicija, mi moramo uništavati neke laži. Neke laži se događaju okolo i mi uništavamo đavolska djela, jer ono, da bi prodrlo kraljevstvo, mora osvojiti teritorij, ne? Znači mi moramo tamo gdje je zarobljeno, tamo gdje je nešto đavo poremetio, gdje postoje strah, gdje postoje sumnje, gdje postoje grijeh i šta god koče čovjeka, mi dolazimo sa svjetlom. Mi dolazimo sa svjetlom i donosimo radosnu vijest. I gdje god se nalazimo, znači nije to u sklopu zgrade, znači ono, nije sada, sad ćemo mi sada evangelizirati ili druge, ali ovo je, naravno, ako neko dođe novi i ovdje će primiti riječ, čuće riječ i tako dalje, ali postoji i u svijetu. I onda nekad evangelizatori koji ono, vole ići po gradu i po cestama misle, evo, svi moraju ovako, ali evangelizacija je svugdje, znači i na cesti i kad je neko na poslu. Jer recimo, ja mislim da otprilike možda onako 5% ljudi je petarstuka služba kad govorimo o tome nečemu i oni opremaju svete za djelo službe, ali postoji crkva koja je na tržištu, ajmo reći, Amerikanci to zovu marketplace. Ne, ono. Znači, crkva nije samo crkva tu, nego crkva je tijelo koje svugdje gdje se ono nalazi.
Neko se nalazi na poslu, neko se nalazi u ekonomiji, neko se nalazi u politici, neko se nalazi u svim područjima. Znači, crkva mora biti svugdje prisutna sa svojim svjetlom. Jer, nažalost, je crkva nekada mislila da su neke stvari nisu od Boga, pa su predali stvari, kao na primjer u Americi, rekli su, na, televizija i to nije od Boga, pa su onda predali to neprijatelju, pa je onda neprijatelj da radi svašta poligodu i ovdje, sad se neke stvari vraćaju u nekoj mjeri, ne, koliko se može, a mi vjerujemo da će to ići sve više i više, jer jako puno ljudi se obraća u svim područjima. Znači, nemojte biti ožalošteni nekad kad vidite, stvari se događaju loše, sasvim normalno, džava nešto radi, ali vjerujte da sigurno Bog radi mnogo, mnogo bolje stvari. Kako je džava uporan, mi smo još uporni. Ima nas puno. Nekad ljudi misle, ok, možda nas nema toliko puno, nemojte osjećaj, ali ja vam kažem, ima nas puno. Ima stotine tisuća i milijoni ljudi koji razumiju te stvari, koji u srcu gore. I ja sam nekad to pratio po svijetu i stvarno nekad je bilo puno manje stvari, recimo neke stvari nisu, većina stvari uopće nije bilo prevedeno na hrvatski, što ima danas. Prije, ne znam, čak i 10 godina ili 15, tako nešto. Znači, jednostavno stvari, jako veliko ubrzanje se događa. I sad u tom velikom ubrzanju ima svega i svačega, onda treba malo i sagledati imati neki smjer šta primati i šta raditi. Naravno, radi, svi će po putu doći, koga duh vodi, taj će doći do odgovora. Znači, doće do nekog usmjerenja. Mi ne moramo zbog toga biti kao uplašeni ili nešto slično. Znači, služba je također, govorili smo zadnji puta da mi donosimo pomirenje, da mi imamo službu pomirenja. To je također širenje radosne vijesti, ne? Jer Isus se pomirio sa svijetom, Isus je umro za grijeh ljudi. Ljudi trebaju znati da je on nešto za njih napravio. Služba je identificirati se sa Isusom Kristom u vezi s onime što je on došao učiniti. Znači, rekli smo zadnji puta, mi prvo njemu služimo, kaže da je on nas za sebe otkupio, a onda iz toga proizlazi dijelo službe. Znači, usredotočujemo se na ono što je on došao učiniti. Znači, mi počnemo vidjeti stvari kao što otac vidi. Mi smo u kući očevoj, sinovi smo, mi smo stranci, i onda gledamo šta ta kuća radi. Ako si u kući, ne znam kako da to objasnim, ako si u kući i tvoj otac vodi, ne znam, restoran, baviš se obiteljskim poslom, radiš tamo s njime u restoranu. Ne? Otac ima gospodar žetve, znači mi s njime smo u toj žetvi i mi sudjelujemo svi zajedno u tom poslu, svako na svoj način. Znači, moramo produžiti ono što je on došao napraviti u osvajanju svijeta za kraljevstvo. Znači, moramo zapamtiti, ja danas želim čak proširiti smjernice, jer mi nekad razmišljamo, joj, ja bi sad evangelizirao ovoga ili ovoga ili onoga, ali ja bih želio da proširimo smjernice da je poslanje za svijet. Znači, da mi osvajamo svijet, ajmo reći na taj način. Nekad nismo tako, nekad ne razmišljamo tako, jer imamo naša neka ograničenja i tako dalje. Ali poanta je osvojiti svijet. Matej 28, 18, 20 kaže, tada im je Isus prišao, te im progovorio i rekao, da nam je sva vlast u nebu i na zemlji. Sva. Znači, nema vlasti koju Isus nema. Nema vlasti koju tvoj kraj nema u svojim rukama. I sad, ako si ti u nekoj firmi koja ima određene mogućnosti, imaš neke povlastice. A ti si u kraljevstvu i tvoj kraj ima svu vlast. Znači, nema vlasti, pogotovo od tame koja nad tobom može djelovati. I koja može imati nad tobom neku mogućnost. Aleluja. Zato idite i poučite sve narode, krstići ih u ime Oca, Sina, Duha Svetoga, učeći ih da obdržavaju sve što sam zapovjedio. I evo, ja sam uvijek s vama do svršetka svijeta, odnosno prava riječ i do svršetka ere. Aleluja. Jer Isus je kralj era, ima više ere, tako dalje. Znači, osvojiti svijet izvan područja našeg razmišljenja. Izvan područja našeg razmišljenja. Da mi imamo proširene vidike, da nam se stvari prošire, da možemo vidjeti. Jer kaže da je on stalno s nama. I možda neki ljudi ne razmišljaju na taj način u cijelom svijetu i ovo i ono, ali evangelizatori koriste te stvari. Razmišljaju o ljudima, o ljudskim srcama, o dušama. Ja sam nekad meni je bilo samo to razmišljanje, i sad razmišljam, ali sad, pošto i strukturiramo stvari na neki način kako da od tih nekih stvari doći na bolji način, onda razmišljamo o druge strateške stvari. A nekad sam samo razmišljao o evangelizaciji, ja bih evangelizirao sam, onda sam shvatio s vremenom da kad je bilo previše ljudi da džava želi remeti stvari, da trebamo onda tim, Bog me podučavao korak po korak. Znači, ja sam išao u svom nekom planu. Neki ljudi će samo evangelizirati, na primjer, ne?
neće možda voditi crkvu i omogućavati da, da obitelj, obitelj kršćana funkcionira na određene načine, da stvaramo, mi stvaramo mogućnosti. Znači, mi želimo proširiti u svim segmentima koje Bog nam daje da imamo. Ne? I, i u stvari, ovo je trening centar s jedne strane. Ne? Znači, Bog nam je rekao trening centar također. I ovaj, evangelizatori stalno imaju razmišljanje o tih nekih stvari. Ali onda i oni mogu imati pomoć od drugih službi da znaju kako da se te stvari usklade. Jer isto tako, znači, prva stvar smo rekli je avijacija. Ide avijacija, bombardira i onda dođe pješadija, lakše to može nastupiti. Tako, znači, koja avijacija? Zastupnici, molitelji, oni prvi nastupuju. Jer kad neko moli za tebe, ti ćeš razumjeti i to osjetiti i vidjeti kako stvari idu lakše. Možeš i ti moliti sam za sebe, ali, ali trošiš vrijeme jer možda trebaš neke druge stvari raditi. Jer, mislim, nemojte mi krivo shvatiti, trebaš ti moliti. Nema sad bilo da neko moli za tebe, pa ti ne moliš ništa. Znači, ti moliš, haleluja. Mi smo isto uvijek natopljeni u molitvi i stalno se razvijeli. Haleluja. Znači, mi moramo vidjeti šta možemo učiniti svi zajedno. To će, to će također promijeniti tvoje razmišljanje i promijenit će tvoj način molitve i promijenit će tvoj smjer molitve i promijenit će kompletno tvoj način funkcioniranja. I sad naravno, ovaj, moraš se uskladiti sa stvarima koje su moguće. Ja mogu ići u idejama kako god hoćeš. Znači, ja kažem uvijek, ti možeš uvjerić da te mjeri da si lud. Da si totalno lud, da ljudi gledaju šta ovaj priča. Ali ti trebaš milost. Milost da ono što po vjeri ideš, da se događa. Jer ako ne, nećeš uskladiti. Ja sam jednom imao viziju, znam moja žena, službe u Aziji, službe ovdje, službe ovdje, kad sam bio posvjetio ovaj on. I čak se to nekako i uviđalo, ali Bog mi je pokazao, aha, vidi, trebaš prvo milost za ovo, pa za ovo, pa za ono, pa ovim koracima radiš stvari, itd. Ne? I mi možemo u vjeri svaki dan sanja svašta, ajmo reći. Znači, naravno da po vjeri se krećemo, aleluja, bez vjere ne možemo goditi Bogu, ne? Ali moramo imati milost koja nas prati. I neki ljudi kažu ili vide nešto, jo, ja bi se donao ovako, ja bi se donao onako. Daj prepoznaj milost u kojoj hodaš, da znaš na koji način možeš ići. Ili moraš vidjeti mogućnosti. Neki ljudi žele veliku službu, a nemaju odgovornosti za male stvari. Neće ti Bog da službu ako nemaš odgovornosti. I tako. Neki dan smo pričali ja i Denis, pa govorimo, joj, ovo se može, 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 ali onda, aha, treba tu vremena za sve to, ne? Onda postoje druge stvari koje ljudi rade, onda treba uskladiti i vidjeti kako do toga doći, korak po korak, ili koji su najbolji koraci koje nam Bog pokazuje da su u stvari veći korak. Ali znači, postoje fokusirane stvari i strategija i postoje naravno i po putu radiš sve što stigneš i tako dalje, jer jednostavno rasteš u svemu ono, aleluja. Znači, mogućnost dosega treba biti u tvom pogledu veća. Bez obzira da li ti možeš ili ne možeš, tvoje srce treba biti samotvoreno. Marija je dobila riječ da će roditi Sina Božjega, pa mislim da si ti to čuo tu riječ ili da si ti čula tu riječ, kako biš to procesuirala, ne? Znači, ona nije mogla to procesuirati. To nije niko na zemlji ikad čuo tako nešto. Znači, ona rekla, stavila je, položila je tu riječ u svoje srce. Ne? I onda ti čuješ ili imaš neku viziju, ili ti proročka riječ bila za nešto veliko što ti ne možeš sad do kući, položiš tu riječ u srce, nemoj ju odbaciti. Ne preziri proroštvo. Stavi riječ u srce, kaže, ok, Bože, ja ne znam kako, ali ti znaš. Tvoja milost zna, tvoja milost će me do toga dovesti. Haleluja. Znači, Ja kad sam se ono bio vratio, ja sam sve živo gledao, to je bilo ono, to je nevjerovatno bilo, ja sam ono, samo o tome razmišljam. Onda kad sam ja vidio da neko ono ide po cesti i da ovaj, dobije riječ znanja, ja sam rekao, Bože, što to je moguće. Ja kad sam to vidio, ja sam rekao, ja to hoću. Ja sam se fokusirao dok to ne vidim kako, ono, kako se to radi, ovaj. Znači, jednostavno, stvari te, čak i kad gledaš stvari, recimo na YouTube-u, ako imaš ti to neko pomazanje ili poziv, to se isto aktivira u tebi. Znači, isto se stvari događaju. I onda nekad, možda kod nas, neke crkve ili neki pastori, možda nekad dođu ljudi koji gledaju, ne znam, neke, ajmo reći pod navodnicima, naprednije ono, u djelovanju, i onda su u crkvi koja nije toliko napredna ili je suša, i onda naš nastavno neki konflikti. Ali je poanta da uvijek u kojoj crkvi jesi ili ne znam, neko je, da poštuje taj autoritet. Bez obzira što možda
i on nauči nešto više ili nemam pojma šta je. Dok će uvijek posloži stvari na pravi način, znači uvijek postoji ta poštovanja i sve ostalo, a ti uvijek pratiš, niko te ne koči da više učiš, svako je gladan na svoj način. Znači, ja ne mogu nikome, niko ne može nikome zabraniti šta će gledati. Možemo savjetovati, haleluja, znači ako neko prati, možemo savjetovati šta radi. Kaže u Psalmima 67.2. Smiluj nam se Bože i blagoslovi nas, obasi nas licem svojim, da bi bio poznat put tvoj na zemlji. Spasonosno zdravlje tvoje među svim narodima. Haleluja. Među svim narodima. On da nas obasija, njegova slava da nas obasija, da bi jednostavno put njegov bio poznat svima. Zdravlje, isciljenje nacija. Kroz tebe i kroz mene. Mi trebamo početi uzimati odgovornost za posao koji nama dati. Reinhard Bonnke je uvijek govorio, molite za žetve, oce, jer je žetva velika, molite za žetve, oce. I šta će se desiti prva stvar manifestacija tvoje molitve? Ti ćeš postati jedan od njih. Molit ćeš za nešto, to se nama 100% dogodilo. Molit ćeš za nešto, jer Bože daj nam slavljenje, Bože daj nam slavljenje, ja moram slaviti. Aleluja. Ali postoji neki napredak u tome. Lakše mi je dok slavim propovijedati nego da ne slavim. Aleluja. Znači, svaka stvar ima svoj smisao. Svaka stvar iziskuje u tebi također neki napredak. Ali mi trebamo preuzeti odgovornost za naše dijela. I reći ti jednu stvar. Ako ti ne preuzmeš tu odgovornost za tvoj dio, niko je neće preuzeti za tebe. Samo ti imaš dostup nekim ljudima. Samo ti imaš neko određeno iskustvo u nekim stvarima. Samo ti imaš pristup. Evo, danas smo bili pričamo s njime i čovjek nam govori, jer se zadnji put smo bili kod nas, ekipa naša, pa smo oni otvorili tu temu. Čovjek nam objašnjava kako je on nekad davno bio, stari čovjek, bio u nekom šatoru, da je imao viziju, da mu se svijetlo prikazalo, da on moli, otvorili su se stvari danas, baš smo trebali, malo smo kasnili. Ali ljudi ima okolo koji su itekako doživjeli stvari, ali možda ih nema ko podući. Negdje moraš neko podući, negdje moraš iz početka, negdje siješ, negdje zaljevaš. Ali Bog je uvijek taj koji donosi rast. Ja često govorim nekad su nam evangelizatori kao da neke činove trebaju dobiti, ili prodaju salača. Daj da se ovaj obrati, daj da se ovaj obrati, pa pritišću ljude, obrati se, prihvati ovu molitvu, ne? Ali ne ide to tako, ti trebaš nekada posijat, nekad kažeš par lijepih stvari iz evanđelja, nekad kažeš Bog te voli, nekad ti siješ, nekad zaljevaš, a nekad žanješ. Znači mi moramo imati to razumijevanje da je Duh Sveti, to rješava. Znači nije samo na nama odgovornost, odnosno nije na nama, ne obraćamo mi ljudi. Duh Sveti obraća ljudi. Mi dovodimo do njega, mi imamo službu pomirenja. Znači, uvijek u prilici možemo nekad napraviti što trebamo, ne? Imamo i mogućnost, nekad, kako bi rekao, reći da ili ne, jer što više upoznaš Boga, Bog non stop govori, ne? I onda sad nekad ljudi misle, joj, pa moram sad, kako bi rekao ovo, Bog neće, nekad ćeš ti osjetiti kad je to ozbiljnije, kad trebaš napraviti na neki način, pa ćeš vidjeti rezultate i bit ćeš radi toga sretan itd. Ali Bog stvarno govori, pogotovo prorocima, proroke koje ja znam, koji stalno čuju neki. I sad kad bi oni non stop hodali, na taj način, ja ne znam šta bi bilo, aleluja, nemam pojma. Znači, mi trebamo preuzeti odgovornost. Naša poruka je itekako potrebna. Moramo to razumjeti. Naša poruka je vrlo važna za ljude. A koja je poruka? Poruka je naravno evanđelje, ali poruka je po meni i otkrivenje apostola Pavla o tajni u nama, Kristu nama, nadaslava. Znači, nije svaka poruka u Bibliji ključna za čovjeka za transformaciju. Mi moramo razumjeti šta je evanđelje. Moramo razumjeti šta je Isus napravio. I to moramo znati prenijeti na pravi način. Nekad vidim neki mladi dečki dođu pa evangeliziraju nekoga mladoga isto i onda govore, znaš, ova riječ u grčkom znači ovo, ona riječ znači ono, ova teologija, čovjek nema pojma o čemu priča. Razumijete, znači mi moramo imati mudrost da znamo opušteno opipat situaciju, da dođe do razmjene. Nekad čekamo, nekad otvorimo, pričamo sasvim neke neformalne stvari. Mislim, nije evanđelje formalno, ali hoću reći znači, pričamo o neformalne stvari, haleluja. Znači, ja sam, kada je to bilo, ne znam koliko,
15 godina, 10, 15, 12. Ja nisam ono, ja sam, bi znao evangelizirati onako, sa ljudima bi pričao po jedno, dvoje, troje, nikad ne bi pričao pred puno više ljudi. Ja ne bi mogao, nisam imao, kao ono, ne bi se osjećao, nisam bio otvoren za pričati pred više ljudi, 50 ljudi, ja bi se prepao, ne. A nakon što sam bio u školi evangelizacije kod Bonka, dan prije je bila služba od Kolende, kad je ostao ruku na mene, ja sam počeo vidjeti kako pričam pred 20.000 ljudi. Znači, ja nakon toga, ja sam otišao na moju prvu službu izvan Hrvatske u Indiju. Imao sam 20 službi, od kojih je svaka ono, po 3 sata, neke su bile i 5 sati, i bilo je onako 200 do 1000 ljudi, i bilo na par ovaj, zemlja, ono, to je dosta velika zemlja, znači ima neki, ne znam koliko država, u par država u Indiji, i 20 službi sam imao. Ja nisam, ono, rekao bi, nisam normalno. Ja tada nisam znao ni približno stvari koje sada znam, ali sam se kretao po vjeri. Ja sam primio vatru. Ja sam po toj vatri išao, onda su ljudi tu govorili, pa znaš trebaš proći za ovu neku školu za iseljenje, pa ono, grije si tvoji neki do Adama, do ovog, do onog. Če će umećati ljudi? Jer ti razumiješ što je vjerao. Ja sam išao, molio, propovjedao, dobio sam spiske nazad, ono, iseljenja, tamo su događale nevjerojatne stvari. Jer kad te Bog pošalje, on ti da milost. Ali nekad imaš tu aktivaciju i ta vatra koja se prenese na tebe, ono, jednostavno ideš i ono, bez razumijevanja. Nekad je čak i puno bolje. Ima neki ljudi, ima jedan, ono, mislim da je Šri Lanki čovjek ili ne znam šta. Čovjek je uopće ono, ne zna čitati. I on je uhvatio par stihova sa vjerom, Isus iscijeljuje i samo ide i u vjeri ono, se kreće po tome. Znači nekad ta jednostavna vjera je bolja nego sad kad smo ovako pametni. Znači, sada ono, moramo micat ono, razmišljanje da bi u stvari iz srca vidjeli šta Bog govori. Ne? Haleluja. Mislim, ono, nismo pametni jer, ovaj, jer nećemo nikad dokučiti koliko su dubina milost. Znači, mi uvijek, koliko god neko je na bilo kojem znanju, nikad neće zna sve. Kogod kaže, ja znam sve, ono, vidi, ono, meni to malo onako, ono, ovaj, čudno. Znači, jednostavno je to važno. Haleluja. Ne govorim to, kako bih rekao, ne govorim to da se hvalim u nekom smislu, nego da vam hoću objasniti da je važna vjera i ta vatra koju nosite, često puta će Bog po putu napraviti stvari. Niko te ne može naučiti riječ znanja, znači ti ćeš po putu dok se krećeš, ćeš vidjeti nešto, dok moliš će ti Bog nešto pokazati. To možeš, mislim, možeš naučiti ono kako to djeluje, ali često će biti to iz kretanja, iz djelovanja, iz poslušnosti, iz vjere. Nekad, ok, nekad će Bog reći, nekad ima i ona igra, ono, kad smo radili ono, ja se zove lov na blago, ne, pa mi molimo, svako dobije, ne znam, osobu, sliku, pa onda idemo i stvarno se to dogodi i ovaj, dogodi se, ono, i reći znanje, sve to skupa, ali često puta po putu će Bog reći, po putu. Mi možemo pitati da idemo, šta da napravimo kada evangeliziramo. Recimo, meni je Bog u jednom trenutku rekao kada je bilo to, te zbrke i dosta toga, da počnem raditi targeted evangelizam. Znači da, pošto mi gradili tim, znači sad svako ovisi u kojem je, u kojoj je fazi, ne? Ako gradiš neki tim oko sebe, jer trebaš imati tim, Bože pokaži mi ciljeno s kim da razgovaram, šta da napravim, s kim da se povežem. Znači, postoji i taj dio ono gdje je gradnje, ajmo reći, gdje Bog te želi usmjeriti točno na šta napraviti, za koju stvar. Ako se razumijem. Aleluja. Znači, iskoristi svoj utjecaj za kraljevstvo. Mi ne možemo pretpostaviti da drugi ljudi naprave neki posao koji je namijenjen za nas. Jer u stvari problem nije o žetvi, nego je problem što treba žetvica. I o sposobnih ljudi na kraju kraja. Ako čovjek nije spreman, na primjer, ići u neku susjednu ulicu, zašto bi trebao imati auto, ne? Često neka ljudi, ono, mi znamo da stvari iziskuju po putu i vrijeme i financije, sve to skupa, ali ono, po putu Bog radi stvari. Ti ne trebaš unaprijed dobiti ne znam šta da biš se kretao u vjeri. Jer po putu ti Bog radi stvari. Ja sam u početku uvijek bio u onom premišljenju, koliko da idem, koliko da se pokrenem, koliko da napravim, ali uvijek je nekako po putu Bog omogućio i na nadnaravne mnoge načine stvari koje nisu bile moguće. A da se nisam pokrenuo, ne bih vidio. To vam hoću reći. Kad Bog nešto kaže, pokreni se u korak u vjeri.
napravi nešto u koraku vjere. Razmisli, proširuj razmišljenja. Aleluja. Znači, rekli smo da crkva bez evangelizatora nema energije. Znači, oni donose energiju u crkvu. I treba imati evangelizacijske timove. Da se mogu nekako postepeno u toj molitvi u kretanju, onda se vide stvari koje fale. Znači, ne ograničavamo se, ok, sad ne možemo ovo, ok, je to na srcu, ajmo moliti, ajmo usmjeriti, ajmo se neke ciljeve. Napravit ćemo tada ovo, napravit ćemo tada ono, kao što radimo i druge stvari. Kao što radimo i druge stvari. Ali onda kad postoji skupina ljudi koja moli zajedno za određenu stvar, i pogotovo kad nam Bog pokaže proročki, jer mi mnoge stvari smo danas, smo radi toga što slušali proročke riječi koje nam Bog govori. Znači, bez proročkog u crkvi je teško uopće biti usmjeren u nešto. I sad kad smo imali, recimo, tu interakciju kad je bio i Dak s nama, ovu drugu snimku, još razmišljam da ovdje uopće pustim, bili smo malo dosta pijani, ali nema veze, možda čak i hoću, aleluja. Znači, prorok nekad dođe i pokaže nešto ljudima. I sad, u većini ljudi, ja te stvari iste već vidim i znam. I onda to meni dođe kao potvrda na mom srcu. To je neka interakcija u gradnju, ne? I onda mi nekad vidimo da Bog potvrđuje stvari i znamo kako zajedno onda rasti, da smo čvrstoći. Jer da nema tih potvrda, da nema tih vizija, mi bi previše razmišljali, ma je ovako, nije ovako, je ovako, nije onako. Ako smo mi onda čvršći u tijelu, onda mi te stvari uopće ne razmišljamo. Nego imamo cilj, kako neke stvari napraviti, kako do nečega doći. I onda jednostavno imamo drugačije molitve, drugačije razmišljanja, drugačija usmjerenja. Aleluja. Znači, di je poruka, tu je sila. Mi ne vidimo prepreke. Mi se krećemo bez da gledamo prepreke. Nema prepreka. Ja sam uvijek par koraka još naprijed, evo moja žena najbolje zna. Ja kažem, e ovo, ali ne. Ovo. Jer sad i ona je počela vidjeti, sad više ono, i ona ne govori. Nekad oko iz navike možda, ali sad i ona vidi da stvari idu, ne ono, jednostavno ideš, ne gledaš prepreke i Bog radi, jer u riječi je sila. Kad ti Bog daje instrukciju, to će tako biti. Kad ti Bog kaže nešto, to tako treba biti. Ali ako se ti ne pokreneš, onda se ne može biti, jer nisi dao mogućnost Bogu da na tvojoj vjeri nešto napravi. Jako puno ljudi ima viziju, ali ništa ne uspijeva. Zašto? Jer nisu postavili ciljeve za doći do te vizije. Ti možeš imati viziju ne znam kako, ali ako ne postaviš ciljeve, nećeš do toga doći. Možda imaš neke stvari u svom životu koje te koče, koje si u strahu ili nisu uspjele više puta, bez obzira na to, kreni ono što vjeruješ da ti Bog stavlja na srce, napravi neki korak oko toga. Koliko god izgledao beznačajan, ti se pokreni u tom koraku, omogući Bogu da se u tome krećeš. Možda trebaš neku edukaciju, možda trebaš savjet nekoga, možda trebaš neku osobu koja ti treba, koja ti fali, recimo. Ja sam nekad radio, ne znam, neke stvari kad sam radio, na primjer, ne znam, u nekim dinama. Joj, kako bi bilo dobro da imam nekog prijatelja odvjetnika, kako bi bilo dobro da imam ovoga, da imam onoga. Znači, trebaš neku tipu ljudi za ono što radiš, da možeš napredovati. Ne? Isto tako u tom životu, bilo čemu. Ali ako nešto ti fali, ti trebaš prepoznati što ti fali i onda moli da se to posloži. Jer ja ti kažem, stvari se slažu, aleluja. Gdje god je poruka, tu je sila. Ako te Bog pošalje, nitko te ne može zaustaviti. Ako ti nisi uvjerljiv u ono što govoriš, znači da nisi razumio poruku. Zato nekad, kad smo radili proklamacije, na primjer, radili smo da se posjetimo na ono što je Bog napravio za nas. Jer nekad mi to ne uspostavljamo u svakom dijelu našeg života. Drugima govorimo samo ono što smo uvjerili. Je tako. Teroristi umru za njihovo vjerovanje. Da li ti vjeruješ toliko neke stvari? Ne da ono, na taj način goni, nego da stvarno vjeruješ za nešto. Aleluja. Gledajmo dalje u svoje kuće. Ovo je poruka danas može za nekoga. Gledaj dalje u svoje kuće. Gledaj dalje i od ovog grada. Gledaj i dalje od ove države. I od ove države. Aleluja. Jer stvari se mogu događati na raznovrsne načine. Mi moramo raspoložiti sva raspoloživa sredstva da dođemo do nekih stvari. Moramo stvoriti nove metode, nove ideje, nove kreativne situacije. Kako da se stvari dogode. I u tome je uvijek zabavno. Znači, vidi, neko ko misli da je važno dosadno,
ono, ne pozna Boga, jer Bog je kreativan. Bog je stvorio, Bog je stvarao. I pogotovo u duhovnim prostorima i u molitvama i svakako iskustva nam daje, svakako vizije nam može pokazati, rješenja, otkrivenja. U nebu je toliko stvari da mi ne možemo zamisliti. Mi smo ograničeni s onim što vidimo ili smo naučili ili smo uhvatili u srcu. Ali riznice Božje, kaže, neistraživa bogatstva, dubine njegovog srca, njegove milosti. Dubine njegove milosti, aleluja. Mi moramo početi razmišljati o novim prilikama. Ja te zazivam da počneš razmišljati ove dane o novim prilikama. O novim prilikama u možda tvojoj situaciji, poslu, čemu god, i u novim prilikama za crkvu, za evanđelje, za pokretanje, za kako bi rekao, učvršćivanje. Aleluja. Mi moramo staviti vrijednost na evanđelje. Jer često je to nekad kao možda neka dodatna stvar, ili, ok, naravno, ovisno o vremenu, svemu ja nikoga ne sudim, ništa, nego nekad ne stavimo onu vrijednost u Božje stvari na prvo mjesto. I to može biti samo naše srce na pravom mjestu. Ne moramo mi sad, ja ne govorim da sad neko mora sve i svašta raditi, ako ga Bog ne vodi i tako dalje. Znači, stvari koje stavljamo na naše srce, mi moramo nekako doći na njih. Rimljanima 8.19. Jer stvorenje napetim iščekivanjem, čeznutljivo, kako god prevod imate, očekuje objavljivanje sinova Božih. Jer ljudi, mi moramo imati taj sveti pritisak. Sveti pritisak. Jer neki ljudi oko nas su u potrebi, su u patnji, su u strahovima koji su za tebe možda vrlo jednostavni da im pomogneš. Ovisno o tvojom sad i ajmo reći, ne znam, nivou znanja, pomazanja, kako god, znači, neke stvari se brzo rješavaju. A toliko ljudi su zarobljeni u sramovima, u strahovima, u krivnjama i tako dalje, i tako dalje. Jer zašto? Jer Habakuk 2.14, jer će zemlja se napuniti znanjem o slavi Gospodnjoj, kao što vode prekrivaju more. Mi to moramo početi vidjeti. Mi to moramo biti u toj slavi. Jer ta slava se prelijeva da ćeš puno manje se mora truditi radi stvari. Često puta ljudi dođu i evo, sad ja ne znam koliko zadnjih službi da svaki put neko progovori o jezicima. Ili se stvari događaju, ljudi imaju vizije, ili budu iseljenje, ili šta god. Jer je prisutnost i atmosfera ovdje takva da je slava Bože prisutna. I što više je ta slava veća, to brže se stvari događaju. Što dođu ljudi, brže im se stvari, brže se transformiraju, brže se mijenjaju. Radi milosti koja je tu prisutna. Znači, nekad ne treba ni, ono, kako bih rekao, puno učenja i svega, jer već zbog atmosfere, zbog ljudi koji su prisutni tako dalje, stvari se mijenjaju. Aleluja. Cijeli svijet će biti preplavljen slavom Božjom. Svim stvorenjima kaže da pričamo. Jer đavo je donio stvari loše i kroz internet, i kroz novine, i kroz televizije. Ko da sve govori protiv, ko da sve mijenja neku sferu, ali to nije tvoj pogled. To tebe uopće ne treba zanimati. Aleluja. Mi imamo fokus na svjetlo i mi donosimo svjetlo gdje god se nalazimo. Neprijatelj želi brzo uništiti ljude, a mi trebamo početi imati strategije kako da ih brže pridobimo. Kako da ih brže zahvatimo. Jer pokret Božji kad se događa, onda se slava izljeva, to što govorim, a mi njegovujemo njegovu slavu. Jer mi smo nosioci njegove slave. Jer kaže Isus, slavu koju si ti meni dao, dok su ja dajem vama. Znači mi smo nosioci, mi gledamo njega i kaže, postojemo ono što gledamo. Znači, mi trebamo njegovat te stvarnosti da se stvari ubrzavaju. Zato se i treniramo. Nekad trebamo samo reći jednostavno neku stvar. Evo, jučer me zove jedan dečko i tu je progovorio jezicima nedavno i tako dalje. I kaže, joj, pa ne znam ja da li sam spašen ili nisam. Kaže, kako ne znaš, sad se progovorio jezicima neki dan, znaš ono. I onda odjednom, ono, ja mu kažem par stvari, ohrabrim ga i za sat vremena piše, zove, kaže, joj, da, sad me Duh Sveti pogodio, sad mi je 100% jasno, sad sam vidio i tako dalje, tako dalje. Nekad trebamo samo ohrabriti čovjeka u pravom smjeru, samo pokazati ono što je već Isus napravio. Jer đavo laže, đavo jednostavno laže. Haleluja. Tinejdžeri također, postoji pritisak, znamo svi na tinejdžerima. Znači, to je jedno oružje od koje đavo treba biti u nevolji, a ne da se događa suprotno. Mi moramo jednostavno znati kako osvojiti svijet kroz neka određena partnerstva.
kroz neke određene situacije, da vidimo jasne ciljeve, da možda neka ti jedna osoba, da s njom trebaš provesti 2 mjeseca, 3 mjeseca, dok ta osoba ne naraste, jer postoji neki potencijal i neki tvoj određeni zadatak sa tom osobom. Nekad možda će biti 10 osoba, nekad ćeš možda govoriti ljudima, pa ih nećeš vidjeti ono, samo u tom trenutku, dok evangeliziraš. Ali postoje konstruktivni načini koji doprinose uvijek više. Nekad ljudi kažu, moramo ići na ceste, moramo ovo, moramo ono. Ok, ali ima i drugo. Nekad ljudi viču po cestama ili viču na trgovima i svašta viču ovo i ono, da ne govorimo sad o teologijama. Ali ima stih u Bibliji koji kaže da se Isus nije sa nikim svađao i da se nigdje nije derao po cestama. Šta ćemo sa tim stihom? Znači, mi moramo uzeti Bibliju u neki kreativni način. Ja uvijek vjerujem da ljubav treba dotaknuti ljude. Ne? Mi moramo znati, ljudi znaju da su problemi. Ljudi znaju da su problemi, ali mi donosimo rješenje, mi donosimo riječ milosti koja njih oslobađa. I mi ne moramo forsirati, jer neće svi primiti. Nisu svi poslušali. Je tako, pa nismo ni mi veći, mi bi tijeli. Nisu ni učenici išli, nisu svi poslušali. Mi trebamo znati neku mjeru kako ići s kojom mjerom. Jer nekad će možda neko slušati tvoje riječi i tako će i biti, i onda će pratiti tvoj život. Ti nosiš odgovornost onda nakon toga. Jer ljudi koji ne razumiju, ljudi će zaboraviti što govoriš. Mi nekad govorimo prekomplicirane teološke stvari za njih. Ali ljudi će zaboraviti, ali će pamtiti da si ih volio. Ili će se sjetiti kasnije, pratiti tvoj život, pa će reći, vidi, ja bi isto htio to što on ima. Je tako? Jer sila je u evanđelju. Sila je u evanđelju. Aleluja. I što više ideš naprijed u svojim stvarima, doći će ti i financije za ono što ti je potrebno, doći ti i stvari za ono što radiš, stvari će se oblikovati, jer će Bog to raditi. Aleluja. Bog traži pravedne upravitelje, dobre menadžere. Bog traži menadžere, imam jednu propovijed, ako mislim, pogledajte. Bože, daj mi 1 000 000 eura. Pa da ti da sad 1 000 000 eura, uništilo bi. Daj nam 500 ljudi u crkvi. Pa ne možeš nositi ni ove koje imaš sada. Šta hoćeš, da ti dam da štetiš ljude? Razumijete? Znači, Bog traži upravljanje i ti rasteš. Jer bio je stih u početku, Bog nije dao još travu da raste, trava još nije rasla, jer Bog nije dao kišu. Zašto? Jer nije bilo radnika, odnosno riječ iz korijena upravitelja, da upravlja s tom zemljom. I onda Bog da kišu i stvari rastu, kad ima upravitelja. Isto tako u tom životu, u svim okolnostima. Možda neke stvari moraš još se obučiti, možda neke stvari trebaš se pokrenuti. Jer ima dio vjere, ima dio sa znanjem osvajamo. Biblija kaže znanjem osvajamo. Haleluja. Bog traži pravedne upravitelje. Znači, mi trebamo odraditi naš dio posla. I stvari kad se krećemo će se događati, jer anđeli slažu stvari za tebe. Moliš, ljudi mole za tebe, stvari se događaju. Sve se umnaža. I sad neka bude i ovo proročki, da će se u ovoj godini tebi i meni i svima nama umnožiti stvari 5 puta brže nego u zadnjih 5 godina. Neka nastane ubrzanje, jer ubrzanje je ovdje. Mi trebamo u tom ubrzanju hodati. Ubrzanje nije, ono, nekada sam nekad mislio, joj, ubrzanje je ovaj, sad ja moram trčati na 100 strana, brže i ovo i ono, a sad vidim, čovječe, da sam ja, ono, slava Bože se podigla. I ubrzanje se događaju, kako bih rekao, od nekih koraka koji, ono, ne znam kako to objasniti, milost, to je milost, aleluja. Ti ćeš naučiti moliti na drugačiji način čak. Moliti na drugačiji način. Više vrata otvorenih trebaš vidjeti. Aleluja. Izazovi mogu biti velike za kršćane. Velike mogu biti. Jer postoji opozicija, postoji situacije koje se događaju, ali sve možemo osiliti Duha Svetoga. Sve možemo. Bez njega ne možemo. Bez njega ne možemo. Aleluja. On je došao u nas, krsti nas u novo rođenje i mi postajemo njegova djeca. I on dolazi u nas, ispunjava nas, jer hram, mi smo hram njegov. Sila u nama prisutna. On te učinio Božom kućom i želi živjeti u tebi. Duh Sveti u tebi, aleluja. Imamo krštenje kada? 19. ne ovu, nego drugu nedjelju. Na Jarunovićevoj na službu, za one koji znaju da ne bi došli onda ovdje, aleluja. Znači, 19. na Jarunu, u 5 sati. Aleluja. Nekad ljudi ne razumiju, jer stvari se događaju nekad i obratno. Nekad Duh Sveti krsti ljude prije pa govore u jezicima pa se poslije krste vodom. Nekad je prije pa poslije, nekad istovremeno se dogode stvari. Ne?
Ali ti si novorođen, ti si novorođena osoba, kada prihvatiš Isusa Krista kao svog gospodina, kad tvoje srce zahvati vjerom tu istinu, tada Duh Sveti dođe u tebe, te novorodi. Mi moramo razumjeti neke stvari koje jesu, jer su apostoli pitali učenike, obraćenike, jeste li primili Duha Svetoga? Znači oni su već vjerovali, oni su već napravili što treba, ali jeste primili još Duha Svetoga? Nisu pitali da li ste novorođeni. Aleluja. Postoje razlika, dobro, sad ne ulazim u te teologije, neću ovaj govoriti. Znači, 2 Korinćanima 4.1. Zbog toga, budući da imamo ovu službu, kao što smo primili milosrđe, ne posustajemo, nego smo se odrekli prikrivenog nepoštenja, ne hodajući u lukavstvu i ne iskrivljujući riječ Božju, već se objavljivanjem istine preporučamo svakoj ljudskoj savjesti pred Bogom. Ako li je i pokvareno naše, pokriveno naše evanđelje, pokriveno je u onima koji propadaju. U onima kojima je Bog ovog svijeta zaslijepio nevjerničke umove, da im ne zasvijetli svjetlo slavnog evanđelja Kristovu, koji je slika Božja. Jer ne propovijedamo samog sebe, nego Krista, Isusa gospodina, a sebe vašim slugama radi Isusa, ili službenicama. Jer je Bog koji je zapovijedio, neka i stame svjetlo zasvijetli, zasvijetli u našim srcima, te dao svjetlo spoznaje slave Božje u licu Isusa Krista. Ali ovo blago imamo u zemljanim posudama, da bi se izvanredna snaga bila od Boga, a ne od nas. Da ljudi vide da u sili možemo, Pavo kaže, ja ne mogu u svojoj snazi, ali milost Božja me sposobila. 100 puta govorimo te stvari, da bi sila bila. I onda kaže da nekima je zatamljeno, neki ne vide, neki ne primaju svjetlost koju nosiš. I ne moraš se brinuti, ne moraš se svađati, ne moraš se tući sa ljudima. Ti samo svjetliš i oslobađaš stvari. Aleluja. Evo, puknula nam je lampa tu gore pa moramo i više svjetliti ove dane. Dok je ne zamijenimo. Aleluja. Ja sam, sila postoji ovađa, mi to moramo razumjeti. Evo, jednu priču, jes pričam ono, jedno mi je došla jedna gospođa, mislim ima puno slučajeva i svega i svačega što se događalo, ali ovo mi je bilo zanimljivo zbog situacije. Bila je jedna gospođa koja je imala jako tešku situaciju u životu. Znači ono, imala je, napustila je majka, napustio je muž, ostala je sama sa troje djece, jedno dijete su joj ubili, nakon toga na sudu nije dobila pravdu jer je nije ono, pravda nije bila zadovoljna, nije imala ni odvjetnika. Onda je htjela krstiti djecu da bi mogla, odnosno htjela imati tu zadušnicu ono, svake godine kao sprovod. Pa su joj rekli ne možeš, muž ti je bio musliman. Onda je išla kod imama, onda je rekao ne možeš jer si krstila djecu u katoličkoj crkvi. I onda je ona bila ono odbačena od svega i svačega. I ja osobno, ja nisam znao kako uopće da imam susjećanje sa tom dubinom boli. Ne, ja mogu zamisliti, ali ne mogu osjetiti tu bol. Ja sam rekao, Bože, šta da ja govorim toj ženi? Ono, mislim, ili imaš neku riječ ili nešto. Rekao mi je, govori evanđelje. I ja sam, ona je došla, jedna gospođa je poslala kod mene. Ja sam joj govorio što Isus napravio na križu, krv se prolila, umre za tvoje grijehe. Želite osloboditi od svih tih stvarnosti, ono, da jednostavno trese život u tebi, ono, što Isus napravio na križu. I žena odjedno mi je ono prosvjetljivo. Ono. Ja nisam vjerovao da je to moguće, ono, mislim, tada na taj način. Ne? I čujem još kasno, žena koja mi je poslala da ona još 2 mjeseca bila sjajila i ono, sva ovu zamanu. Ne? Jer Pavo kaže, sila je evanđelja. Sila je evanđelja. Ljudi nekad govori razno razne stvari da bi nagovarali ljude. Ali kaže, govori evanđelja, ono što Isus napravio, krv koja se prolila. Kako se prola od Sina Božeg. Te stvari u ljudima donose transformaciju i sila se oslobađa. Kao što Pavo kaže. I on kaže, ne sramim se evanđelja. Jer mi bi nekad objašnjavali, to je ovako, to je ovako, to je onako. Ali jednostavno mi moramo znati šta se događa. Aleluja. Trebamo biti odvažni. Trebamo se pokrenuti u raznim situacijama. I trebamo proročku riječ, to kažemo isto nekad, proročko vodstvo. Nekad možemo i ovako, ali nekad je dobro i proročko vodstvo. Jer tada će biti stvarno stvari onako kako treba posloženo. I trebamo stajati na toj riječi. Jer proročka riječ, gdje kaže Pavo, ja mislim u Timoteju, ne znam kojem, kaže, koristi proročku riječ kao oružje protiv neprijatelja, protiv strelice zloga. Đavo udara, ma ti nisi to, ma to su gluposti, ma to ovo, a ti imaš proročku riječ na kojoj stoji. Ja sam to i to. Ja trebam napraviti to i to. I kad su sve stvari oko tebe, protiv tebe, ma ti moraš ustati. Moraš ustati. Jer riječ proročka donosi život. I Bog kad govori stvar, Bog kad govori stvar i stvar u tvom životu. I kad kaže tebi da govoriš, stvarat će i kroz tvoj život. I kroz tvoje usta.
Aleluja. Proroštvo je od vitalnog značenja. Mi možemo s time jednostavno ratovati. Možemo ratovati. Ima ljudi, evo, to je jedna situacija, kad smo govorili prije o ljudima koji ne primaju, ili o ljudima koji su, ne znam, u svemu svačemu, u ponosu, i onda jednostavno ne želite čuti. Ne? Jer onda je pitanje, ti možeš moliti za te ljude. I često puta mi onda molimo u nekoj mjeri, ali ako stvarno možda želimo neku promjenu imati ono, u dubini, ono, nekad trebamo stvarno ono, moliti iz srca za neke stvari. Jer da nam je nešto važno, ono, i plakali bi ono, za te stvari ono, u molitvi. Ono. Stvarno bi ono, dali sebe u to da vidimo ono, da vidimo stvari koje Bog želi da napravi. I to ne govorim samo vama, nego govorim i sebi. Jednostavno. Moramo se balansirati radi svega što se događa i da gledamo stvari našeg srca. Recimo, Bog je poslao i onu da upozori narod tamo Nivaje i ono, Bog, i ona je mislio da je Bog možda premilosti prema njima. I on je tišao u drugom smjeru. On je mislio, vidi, Bože, ono, možda si premilosti prema njima. To nije, jer mi smo nekad, čak i sudimo previše ono stvari ili ljude, pa dobro, to ne bi bilo baš tako, pa dobro, ovako i onako. Nekad trebamo možda baš i moliti ono, i plakati za neke stvari ako želimo vidjeti ono, da su promijenili. Ono. Nekad želimo biti, meni Jan uvijek kaže kad pričam nekad ljudima da neke stvari ono, kad želim da se promijene, da sam preoštar, ali nisam oštar, ja u stvari želim moju vjeru prenijeti. Nekad ono, kad ljudi, kako bi rekao, ono, im se ponavlja stalo neka ista stvar, onda ja želim, onako, kažem u sili da im prenesem moju vjeru, da uhvate to. Ne u oštrini da njih sudim, nego želim da razume da mogu oni odlučiti neke stvari. Da mogu odlučiti neke stvari. Nekad ljudi kad su odbačenosti, onda misle da ih ti osuđeš time što im govoriš, da oni mogu. Ne? Jer stavljaš krivnju na njih, ali nije istina. Ja želim prenijeti, svako razumije da može odlučiti. Da može, jer ti imaš autoritet koji ti su dao. Sjeti se prije. On ima autoritet nad svime. Nad svime ima autoritet. I na nebu i na zemlji. I po njemu, u njegovom imenu, ti se krećeš i stvari se događaju. Aleluja. Ali mnogi su u neznanju. Mnogi su u neznanju. I za njih trebamo te naše suze. Aleluja. Dijela 20.23. Osim što Duh Sveti svjedoči govoreći da ga u svakom gradu očekuju okove i patnje. Pazi ovo, Pavo govori. Znači, Duh Sveti njemu govori da će svugdje imati okove i patnje. I kaže, ali me ništa od toga ne zabrinjava. Niti držim svoj divan život dragocen sebi, samo da dovršim svoju trku s radošću i službu koju sam primio od gospodina Isusa, svjedočiti za evanđelje milosti Bože. Mi ne gledamo na taj način neka stvari. Pavo je bio spreman, ono, uopće ga nije interesiralo, znači on je unaprijed znao da će imati progon i muke i tako dalje, ako on je imao poseban trn, zato je on imao te stvari, možda imao preveliku milost, pa da se ne uzoholi ili kako god to neko tumači, ali on je išao van toga jer on je znao što ima, on je znao što nosi. Da li ti znaš što nosiš? Da li si spreman ići unatoč svim okolnostima u te stvari? Unatoč svim okolnostima. Aleluja. Otkrivenje 20 kaže, nemoj se bojati onoga što ćeš pretrpiti. Evo, neke će od vas đavo baciti u tamnicu da budete iskušeni, imat ćete nevolju 10 dana. Budi vjeren do smrti i daću ti vjenac života. Tko ima uho, neka čuje što Duh govori crkvama, onome koji pobjeđuje neće da uvijek druga smrt. To je bilo doba progona, to je bilo doba kad su Rimljani odlučili uništiti ono, Izraelce. I uništili su hram u 80. godini i pobili su milijone nezakonitih Židova. I ono, samo kršćani su se bili u stvari spasili jer su slušali uputstva Isusa što da napravi. I jedan dio Židova je bio odnesen sa brodovima, onda još u arene, u Rim i tako dalje. Ali bio veliki progon. To je tada kad je Rim proganjao kršćane i Židovi su proganjali kršćane. I jednostavno, tada Pavo daje instrukcije. Naravno da to nije vrijeme ko sada, jer tebe ko progoni. Tebi će neko reći, ti si blesav ili ti si sekta ili ono, heretik ili nemam pojma. I to će te pogoditi i ćeš reći, ja više sad ne želim služiti 10 dana ili nemam pojma, ne želim ja to kršćanstvo. To je za mene preuvredljivo i tako dalje. A kad su njih htjeli ubiti ili ovo ili ono, onda su oni i dalje išli to. Jer je tako. E, kod nas, evo ja ne znam, nisam da švijete slučaj, ali obično u crkvama govorim, znači, neko sjeo nekome na stolicu, na njegovo mjesto, i onda ono, ne želi neko doći u crkvu, pa bi neko krivo nešto rekao i tako dalje. Evo, kod nas, ja osjećam to, haleluja, slava Bogu.
Kaže u Hebrejima 2.4 i Bog ga je suposvjedočio i znakovima i čudesima i različitim silnim djelima i darovima Duha Svetoga po svojoj volji. Aleluja. Pavo je rekao, samo da istrčim trku do kraja. Samo da istrčim trku do kraja. Jer je bila bitka. Njemu je bila bitka. I nama je bitka u duhovnim stvarnostima. Mi to moramo razumjeti da mi to probijamo. Mi to možemo, mi volimo u jezicima. Aleluja, evo, to je nejednostavni način. Ja vjerujem da svi već moli u jezicima. Ko ne moli, će moli. Aleluja. Dolaze ljudi iz drugih gradova pa progovore u jezicima. Nisu progovorili godinama. Imaju ne znam koliko godina su kršćani. Pa dođu pa progovore. Aleluja. To je najlakša stvar, zato što ti ne moraš zadovoljiti ili proći neka pravila kako Duh Sveti krsti njegovim duhom i da ti da darove. On čeka, on želi to napraviti. Zato to nije teško. Aleluja. Znači, mi molimo u jezicima i Gospodin nam daje reme, daje nam smjernice, daje nam rješenja što trebamo napraviti. Daje nam situacije da mi razumimo i ko smo. Mi se moramo odbijati bojati. Mi smo Abrahamovo sjeme, moramo znati. Su baštinici, nasljednici. Mi smo, čak bih rekao da mi smo i oni koji zadnji nose štafetu. Jer su ljudi ispred nas već odradili posla koga god hoćeš. Koga god hoćeš. Nekad štafetu onaj koji najbrže trči, na kraju trči. Jer prvi su oni kao, ne znam, pa u sredini su onako, a na kraju još spasi ono što se spasiti može. Mi smo sad u fazi gdje su već ljudi odradili. Već su ljudi odradili neke stvari. I mi možemo sad i najbrže trčati. I zbog svog znanja i otkrivenja koje je do sada došlo. Nekad to nije bilo dostupno. Pa u prvoj crkvi su imali spise, pa je neko morao pročitati. Pa je došla religija, pa je blokirala, pa su samo neki imali pravo spisima. Pa nisu mogli da raspravljaju na taj način, da duh djeluje, da ovo, da ono. Tada su ljude glave rezali. A sad je dostupno otkrivenje. Koliko ljudi na svijetu ima otkrivenje? Koliko ljudi na svijetu ima otkrivenje? Pa to mora sila biti ono očita svima da vidimo slavu Božju gdje god hodamo. Haleluja. Čudesne stvari se događaju konstantno. Mi to trebamo početi vidjeti. Haleluja. Ništa ne može zaustaviti kad te Bog šalje. Ništa. Duh Božji umnožava sve što se događa. Jer kad govorimo, kad proširujemo naše vidike na globalno, onda stvari drugačije djeluju. Djela 2.26. I ustrajali su složni svakodnevno u hranu i od kuće do kuće lomili su kruh, te zajedno uzimali hranu u veselju i jednostavnosti srca. Hvalili su Boga i uživali naklonost od svih ljudi, a Gospodin je svakodnevno pridruživao crkvi one koji su bili spašeni. Haleluja. Šta su radili tada? Družili su se, jeli, pili, zabavljali, a Bog je redovito pridruživao. Mislim, jeli bili zabavili na kršćanski način, aleluja, u svetosti. Jednostavno, Bog je podržavao ljude. Luka 4.29 kaže, to kad je Isus bio u hramu, ostao kao mali sa 12 godina, i kaže, a on im je rekao, zbog čega ste me tražili? Niste li znali da moram biti u onome što je od oca moga? A oni nisu razumjeli tu besjednu koju mi je izgovorio. Tada je stišao s njima i došao u Nazaret, te im bio pokoran, pazi, Isus je bio pokoran. Autoriteti koji su tada bili njegovi roditelji. A njegova je majka čuvala sve te besjede u svome srcu. I kaže dalje, a Isus je napredovao u mudrosti i rastu i u naklonosti kod Boga i ljudi. I ti možeš napredovati i u mudrosti i u rastu i u naklonosti kod Boga i ljudi. Samokontrola, govorili smo o daru samokontrole. To je dar koji tebi jednostavno stvara naklonost kod Boga i ljudi. Ti si mirotvorac u svakoj situaciji. Ti znaš šta reći umjesto onoga što biš inače rekao. Samokontrola nije se zaustavi, nego reći, ali ne ono što biš inače rekao, nego reći nešto od Božje mudrosti. Ti donosiš mir u razne situacije. I stečeš naklonost od Boga i ljudi. Aleluja. Jer mi sudjelujemo zajedno u viziju. Riječ evangelizacije dolazi od riječi evangelion, što na grčkome znači radosna ili dobra vijest. Aleluja. Kad mi zadobivamo duše za Krista, mi zadobivamo u stvari pobjedu nad neprijateljem. Jer što više ima ljudi koji su spašeni, to više sila se oslobađa, to više svjetlo se širi, to više se stvari događaju. Crkva je sva u tome. Jer zbog čega je došao Isus? Ajmo vidjeti, Luka 19.10. Da sin čovječi dođe potražiti i spasiti što biješe izgubljeno. I to govori, pazi, kod Zakeja. Znači, Zakej je pokrao tamo brdo ljudi,
ono, prevario je sve žive, imaju brdo novca i svi su, ono, nisu ga volili ljudi, jednostavno. I sad Isus mu je oprostio i sad svi gledaju, pa kako mu Isus oprostio, ono, ovako i onako, čovjek je i vratio i četiri puta i ovo i ono, ne. Ali jednostavno, on je milosrdan u svim stvarima što radi. Ima kod nas danas korupcije i svega i svačega, ne. I onda bi Isus došao i rekao, vidi, ja opraštam sad, sad nadalje. Sa nadu se obratio, svi bi rekli, ludo, nemoguće, i tako nešto. Eluje. Nismo mi milostivi kako Isus. Eluje. Ali bilo bi dobro da jesmo, tako. Amen. Jer je On toliko, Bog je toliko volio svijet, kaže. Toliko je volio svijet. Isus je propovijedao kraljevstvo Božje. Šta je radiš? Isiljivo je bolestno, oslobađaju. Oslobađaju. Gdje je bila tama, dolazi do svijetu. To je tvoj zadatak. Nije tako komplicirano, samo trebamo znati. Isus je poslao, nakon 12-ovice je poslao 70-oricu. I tako. Onda ga je slao po dvoje. Imao razne strategije, znao je situacije, podučavao je na razne načine. I onda su oni se okupljali, radili određene stvari i tako dalje. Matej 28-18 kaže, Isus im pristupi prozbori govoreći, da nam je sva vlast na nebu i zemlji. To smo čitali. Idite i činite učenicima sve narode krstići u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Učit će i držati sve što sam zapovjedio. E sad tu je pitanje, šta je Isus zapovjedio? Šta je Isus zapovjedio? Moraš držati zakon, moraš držati 10 zapovjedi, moraš držati ovo, moraš držati to. I onda Isusa su pitali, koji je najvažniji zapovjed? Kaže, voli Boga svim srcem, sa snagom, svim umom i voli druge kao samoga sebe. Ali nakon toga kaže, u tome je sav zakon i proroci. A mi nismo sada u zakonu i u prorocima, je tako? Jer kaže Isus, daj vam novu zapovjed. Voli druge kao što ja volim. Znači, koje je prije bilo u mojoj smjeri, ja moram voliti tebe kao što volim sebe. I danas ne volim baš ni sebe. Ajmo reći, ne volim sebe, digao sam se na krivu nogu i tako ću voliti tebe. Ali ja se moram ići na krivu nogu i onda vidjeti, pa koliko me voliš, Isuse ono? I onda vidjeti kako me on voli danas isto, kad sam na krivoj nozi. I onda, tu ljubav, iz te ljubavi voli druge. I to je nadnaravna ljubav. E to kako uvijek govorim, kad sam bio u Indiji, ono, imao sam jednu službu, 4 službe u jednom danu. I to je svaka imala po 3 sata. Zadnja imala 5 sati na večer. I nakon prve dvije, ja sam rekao, vidi, ja ne mogu više, ono, mislim, stvarno ne mogu više. Ono. I taj mi prije rekao, ma daj, to je sad tamo u nekom selu, mom, to je moja rodbina, ovo i ono, sam rekao, ajde, idem tu treću. I nakon te treće, onda sam mogao još. Onda na večer je bila ta velika, ja sam ruku stavio na 1000 ljudi sam možda, svakog posebno. Ali kad sam gledao te ljude, kad su mi govorili stvari što se događaju ovdje, u meni se otvorilo suosjećanje koje ja nisam nikad doživio u životu. Nikad u životu ja nisam tu suosjećanje. I nakon toga sam mogao još, jer ti Bog daje ljubav za te stvari. Bog ti daje ljubav da ti imaš ono, dovoljno za sve te ljude. Jer kad ti Bog da milost, ti možeš to sve napraviti. Isus je ovo govorio nakon uskrsnuća, nakon ove uskrsnuća, prije uznesenja. To je veliko poslanje, ljudi zovu. Veliko poslanje, to je zadatak crkve. Crkva koja je zaboravila na evangelizaciju, ono, izgubila se negdje samo sebe u prostoru. Znači, uvijek mora biti pristup i novim ljudima. Naravno da svaka crkva ima svoju neku svrhu ili poziv ili mogu biti različite ono, funkcije crkve i same po sebi, ovisno i o ljudima koji su unutra i koji vode i tako dalje, može biti pastoralna, proročka, apostolska, može imati neku cilj za grad, može imati cilj za regiju, može imati cilj za, ne znam, internacionalni, kako god. Znači ima raznih oblika, ali to su neke druge sa teme. Kaže Marko 16.15 i reče, idite po svijetu kozmos, propovijedajte evanđelje svakom stvorenju. Tko uzvjeruje pokrstit se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. A ove će znaci pratiti one koji uzvjeruju. U moje ime izgonit će zlobuke, govorit će novim jezicima, zmije će uzimati i popiju ništo smrtonosno neće nauditi. Na bolesnike će polagat će ruke i bit će dobro. Tada Gospodin, nakon što je sve to izgovori, bi uzeti u nebo i sjede s desno Bogu. Znači on je otišao, autoritetu i u slavi, to je dao kao zapovjed i dao prednji autoritet, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ti znakovi će se događati. I često ljudi misle, joj, pa kako će to meni, pa kako da sad ja to, pa kako ovo, kako ono, ali kaže, onda jako puno ljudi u opoziciji protiv toga, mi to moramo razumjeti, u opoziciji. Pa ti govore, ajde, idi, popiti nešto otrovno pa da vidiš, ne?
Ili nek te zmija u grize, ima neki pastor koji se isto tako grizao, neko vrijeme mu uspjelo pa si umro. Ali ovaj, žalostno, ovaj, spašen. Ali i đavo je govorio Isusu, ako si sin Boži, učinio me kamen, ali mi onda odgovaramo sa pismom, ne kušaj Boga svoga uzvodu. Znači, mi ne moramo padati na kuši što ljudi govori, jer drugi ljudi će te uvijek izazivati. Uvijek će izazivati tvoj poziv, tvoju poziciju u Kristu, šta god. Znači, postoji sila u riječi. Znakovi, kaže on, znakovi ćete pratiti. Znakovi, čudesa, isciljenja, oslobođenja. Proklamiramo svakom stvorenju. Što znači svakom stvorenju? Imali smo dečka ovdje koji je morao propovijedati ono, duhovima kad ih je viđao jer nisu htjeli otići. I onda kad im je propovijedao evanđelje nisu mogli biti blizu, pa su stvarno odlazili. Mislim, propovijedamo sve, čuju nas u duhovnim prostorima, anđeli čuju, demoni čuju šta propovijedaju. I tako, propovijedamo cijelom stvorenju, haleluja. Nek se zna šta je Isus napravio. Svakoj naciji, svakom gradu, svakoj zemlji, gdje god širimo riječ, širimo našu poruku. Ti trebaš učiniti tu poruku svojom, kao što je Pavo rekao, moje evanđelje, ko je tvoje evanđelje? Ti moraš znat šta je evanđelje, koja je poruka koju ti oslobađa. Ti moraš znat onaj kor, ono srce evanđelje. Kad govoriš ljudima da uvijek se vraćaš na to. Naravno da je Isus i njegovo djelo, njegova radosna vijest, koji su vrata, u stvari, to, on je ključ za ulazak u kraljevstvo. Ključ, kraljevstvo je okvir, a Isus je ključ za ulazak. Kaže Marko 16.20, a oni odoše i propovijedaše posvuda, Gospodin je radio zajedno s njima i potvrđivao riječ popratnim znacima. Kako se to događa? Ideš okolo, propovijedaš posvuda, govoriš riječ, ne može biti možda tako formalno, ljudi neće razumjeti sad da govoriš. Ideš okolo i razgovaraš ljudima, govoriš odnosno vijest. I kad govoriš riječ Božju, Bog potvrđuje. I tako, znači nije komplicirano. Ja sam to učinio, išao sam, moja prva služba je bila izvan države u drugom kontinentu. I to ne tako jednostavnoj zemlji. Ja sam više po vjeri. Ja govorio sam riječ i dobro da nisam znao previše, vjerujte ne bi išao. Da sam više znao, ne bi išao, ali ostalo. Aleluja. Ali milost Božja te pogurava. Milost Božja te pogurava. Znakovi će slijediti kad govoriš riječ. Ja ne vidim znakove, ja stvari se ne događaju, stvari se događaju. Zbog ljudi si molimo. Počni moliti za sebe, počni prorokovati, počni tražiti tu prisutnost Božju, da uđeš u Božje srce. Da se stvari počnu oslobađati. I naravno da je lakše kad ti neko pomogne, kad si pored nekoga ko te u tome podučava i tako dalje. Znači jednostavno mi moramo znati da ne zaboravimo, da ne zgubimo viziju. Nekad se očekuje da evangeliziraju samo evangelizatori, tako? A evangelizatori evangeliziraju ovo i ovo. Onaj koji je u pozivu evangelizatora, on podučava također druge. Ali, ili kažu, vidi, mora evangelizator, mora pastor, mora voditi crkve, ovo i ono, radi neke stvari, ali kaže, Petar svoga služba podučava tijelo za djelovanje službe. I naravno su neki ljudi ekstrovertni, neki su introvertni, neki su ekstra ekstrovertni, pozicija je da svako malo osjeti od nečega i da tijelo funkcionira zajedno, ne? I da svi nauče neke određene stvari. Ono što nekome manjka, može naučiti, može primiti od nekog drugoga. Da su svi nekako opremljeni za sve situacije, jer ti ćeš doći u neku situaciju negdje gdje mi nikad nećemo moći doći. Ti ćeš susret sa nekim ljudima koje ja nikad neću moći, ili neko od nas. Znači, dobro je da budemo opremljeni. Aleluja. Luka 24.26 i reče im, tako je pisano i tako je trebalo da Krist pretrpi i da uskrsne od mrtvih treći dan. I da se u njegovo ime propovijeda pokajanje i oproštenje grijeha po svim narodima, počevši od Jeruzalema. A vi ste tome svjedoci. Znači, vi ste svjedoci tome. Aleluja. Mi smo Isusovi svjedoci. Isusovi svjedoci. A ne lijeko vidi. Kristi treba znači patiti i skrsnuti treći dan. Aleluja. To su stvari koje napravljaju. I evo, ja šaljem na vas obećanje Oca svojega, a vi ostanite u gradu Jeruzalemu dok se ne odjenite u silu svi sine. Jer svi su oni, rekli smo, hoćete Barnabu, hoćete Isusa. Barnabu. Ti su bile tisuće ljudi kojima on propovjedao, kojima je umnažao kruh, kojima je dao ribu umnažao, koji su bili iscijeljeni. Di ona žena koja ga vukla za skut? Di su oni koji su bili iscijeljeni od demona? Di onaj što je
hoću hodat. Ti je onaj što su ga stavili kroz krov. Niko nije tamo bio da kaže da, Isusa. Zašto? Jer nisu imali silu. Nisu imali silu još. Bila je vjerojatno veliki pritisak na njima, velika agonija. Znači oni su imali duha, nisu imali duha svetoga još u sebi. Ali kad je došla sila sa visina, onda se Petar pokrenuo. Petar koji za njega 3 puta prije se pokrenuo i odložno išao u sinagogu propovijedati. Zato trebaš silu duha svetoga da biš mogao govoriti riječ, da bi Bog potvrđivao sve što govoriš. Haleluja. Jer ti trebaš snagu. Onda su oni molili, Bože daj nam odložnost da možemo govoriti riječ. Nisu molili, ne znam šta, komplicirano. I u tome svemu se stvari događaju. Silu sa visina kad primiš. Haleluja. Zato je Isus i rekao, ne, jer jednostavno mi ne možemo služiti bez Duha Svetoga. Ja ne znam, ja vjerujem da svi mora već u jezicima, jer stvarno se redovito stvari događaju. Kada molite u jezicima, zapišite tamo ime, pa ćemo moliti za vas. Haleluja. Znači, nisu to uloge samo poziva iz službe, nego svi mogu djelovati u svim tim stvarima. Svi mogu djelovati. Recimo, nekad čujemo u crkvama, recimo, sam malo u raznim konstrukcijama govorim, u crkvama kao zabranju ljudima da mole ili stvari se događaju ili ovdje. Ok, svako ima svoj neki način funkcioniranja. Znači, mi isto recimo imamo tim molitve, što ne znači da neko se ne može još priključiti u tim molitve, ali kad dođe neko novi, tek novi, ono, mi ne znamo ko je, mi trebamo znati ko su ti ljudi. Daj, šta, kako možeš moliti ovdje? Možda drugi mu ne dozvoljavaju da još moliti ovdje. Ono, daj, ko si ti, ono, upoznamo se da vidimo, ne, ono, da vidimo šta se događa i ovo i ono, jer znaš, molitva je vrlo, vrlo ozbiljna stvar, ne, ono, i kad moliš, ja recimo, ono, mislim, rijetko da pitam nekoga uopće da moli za mene, ne, ono, jer mislim, ok, sad sam ja u nekoj dobroj fazi, ajmo reći, ali isto tako, u molitvi ti primaš od osobe šta god, ne, duhovi se prenose kroz molitvu, kroz dodir, znači, čak samo otvaranje tvog srca za određene stvari, primaš stvari, ne? Znači, mi moramo paziti. Zato postoji tim molitve kod nas, i onda tim molitve moli, i onda stvari se događaju kako treba. Negdje drugdje nema uopće molitve, ili nema uopće darma, e tu onda može biti problem. Jer ako pastori ne mole, ili ne dozvoljavaju te stvari, e onda može nastati problem. Onda može biti, ja sad ne znam, jer ono, ja ne znam kako šta ta crkva uopće radi. Mislim, onda, ne znam, bude mjesni odbor, ne crkva, neka radi neke političke stvari, ja ne znam, okej, lijepo je se ljudima se druži, ono, ljubav među ljudima, to je uvijek super, ne, ali, kao što smo rekli, mi donosimo svjetlo i uništavamo dijelo tamo. Bez duhovnih darova, bez sile, kako ćemo uništiti dijelo tamo? Vrlo teško je tako, ono, znači, mi moramo biti za to opremljeni, aleluja. Ne govorim ništa protiv nikoga, aleluja, vjerujem da svako može ono, se otvoriti i reći duše, ono, ja želim više, ili biti straniran, ili šta god. Aleluja. Mi trebamo, znači, biti opremljeni, imati motivaciju, situacije trebaju biti posložene za mnoge stvari. Može svako, mislim, ono, svako može moliti za nekoga, nije to sa situacija, ali mogu stvari se događati nekad i na većoj razini. Mi vjerujemo da stvari se mogu događati na većoj razini. Rimljanima 1.16, to smo govorili prije, da ne stidim se evanđelja Kristova jer ono je sila Božja na spasenje svakome koji vjeruje i Židovi najprije i Grku. To smo govorili prije, sila i evanđelja. Ali nakon toga govori stih, jer se pravednost Božja u njemu otkriva iz vjere u vjeru. To znači da pravednost si razumije u jednoj mjeri, ali nije ti se razotkrila još u potpunosti, nego ti se razotkriva iz vjere u vjeru. Jer ako ti kaže da si pravedan kao Bog, onda ćeš se malo zatresti i ti, tako ne? Ali Isus je postao tvoja pravednost, koliko si pravedan pred Otcem. I sad to se nama otkriva iz vjere u vjeru, jer nekad zaboravimo kako smo pravedni, tako. A kad znamo kako smo pravedni, onda od vjere živimo i znamo i kako hodamo. Osoba s uvjerenjem će ići uvijek dalje od osobe bez uvjerenja. Uvijek će ići dalje. Uvijek će napraviti više stvari, uvijek će se pokrenuti u više okolnosti. Koliko si uvjeren oko nečega, koliko u tvom srcu je nešto posloženo, toliko ćeš stvari
se pokrenuti. Toko će tvoje misli funkcionirati na određen način, toko ćeš razmišljati pobjedu, slavu, uspjehe, svaka prepreka će biti mogućnost. Koliko si ti uvjeren u neke stvari, neovisno o tvojim okolnostima. Aleluja. Znači, rekli smo da trebamo znati šta propovijedamo. Pavao govori moje evanđelje, evanđelje po Pavlu. Luka 1.1 kaže, kad se već mnogi latiše sastavite izvješće o događajima koji se ispuniše među nama, kako nam to predodoše oni koji od početka bijaku očevici i poslušitelji riječi, i ja nađem za dobro, pošto sam sve od početka pomno ispitao, napisati sve redom tebi, velecijenjeni Teofile, da bi spoznao pouzdanost riječi kojima si poučen. Znači, oni su prenosili znanje kroz riječ. Znači, često nekad govore ono, da je važno samo kad je neko rukopoložen i onda zato postoji taj slijed, ono što govore apostolsko nasljeđe ono, u katoličkoj crkvi i tako dalje, ali poanta je u stvari ona riječ koja je bila prenešena. On je napisao da bude pouzdanost riječi kojom je neko podučen. Jer neko može biti rukopoložen, pa može onda ono, izmlenceriti u neka druga učenja koja nisu po riječi. Znači, jednostavno, vrijeme prolazi i riječ je ona koja drži temelj. Riječ je ona koja donosi onu čvrstoću, onu promjenu. Rimljanima 16.5. A onomu koji vas može učvrstiti po mojem evanđelju i propovjedanju Isusa Krista, Pavao govori, i po otkrivenju tajne o kojoj se šutilo od vječnih vremena. Znači, Pavao govori, onaj koji vas može učvrstiti, po mom evanđelju i propovjedanju Isusa Krista, otkrivenju tajne o kojoj se šutilo od vječnih vremena. O toj tajni se šutilo. Tajna da Bog je došao u tebe. Da Bog je došao u čovjeka. Krist u nama. Taj Krist koji je zaprimio ljudskost, govorili smo zadnji puta, i koji je otišao u nebo i poslao božansko u tebe da bi multiplicirana ljudskost primila božanskost. Aleluja. Da bi mi bili njegova ekstenzija, kaže, punina, crkva je punina Kristova. On kroz nas djeluje. On kroz nas djeluje. Te slike se moraju početi otvarati i razotkrivati u nama. Sin Boži je došao na svijet i bio je žrtva za ljude. Po Adamu je došao grijeh, smrt je došao na svakog čovjeka, a Isus je došao kao rješenje. I umro je za tvoje i moje grijehe. Aleluja. I to je dobra vijest. To nije sud, to nije zakon. Ti ne propovjedaš osudu, ti ne propovjedaš zakon. To rade ljudi koji su pod prokletstvom. One koje Pavo kaže da su prokleti. Pavo kaže, ako izvlačiš ljude iz milosti Božje i donosiš ih u zakon, ti si proklet. A na tema kaže, dva put ponavlja tu riječ. Kako Pavo proklinio ljude? Moraš biti malo fin, ovo je ono, blag i ovo je ono. Mi često govorimo o blodovima duha, tako. A Pavo kaže, vidi, ako izvlačiš ljude iz milosti Božje, kaže, pod prokletstvom ćeš biti. Ako misliš da si opravdan zakonom, ti si pod prokletstvom. To Pavo govori, to govori njima, da razumiju. Jer su mislili da su dovoljno pametni, mudri, sposobni, da imaju pozicije da oni će odraditi svoje spasenje. Zato su bili pod prokletstvom. Ostali su i dalje pod prokletstvom zakona. Jer nisu primili milost Kristu. Aleluja. Kaže, jer ljubav nas obuzima, obuzima kad ovo pomislimo. Ako jedan za sve umrije, tada svi umriš. To znači, ako je on umro za nas, odnosno za one koji smo prije bili, svi ti prije su umrli. A mi smo sad uskrsli s njime u novo stvorenje. Razumijemo, znači, stari onaj, nekad ja zaboravim svoja svjedočanstva od onog priješnjeg života. Jer za mene to toliko mrtvo, da ono, da ja moram se prisjećati što bi govorio o tim stvarima. To treba umret u tebi, ono, potpuno, ti si novi stvor i trebaš gledati stvari na potpuno drugi način. To je najvažnija vijest na svijetu za tebe. Najvažnija vijest za tebe. Propovjedanje toga je čast. To mora biti čast. Da propovjedaš istinu s nebeskih prostora koje Bog razotkrio u tebi, a drugi ju ne poznaju. Drugi ju ne poznaju.
da malo imamo, kako bi rekao, da razumijemo da imamo poštovanje prema Božjim stvarima. I za sve umrije da oni koji žive, ne žive više sebi, nego onomu koji za njih umrije i uskrsne. Aleluja. Živimo za njega. Želiš biti bogat? Zašto želiš biti bogat? To su pitanja. Želiš biti bogat? Nije grijeh biti bogat. A zašto želiš biti bogat? E tu je onda stav tvoga srca. Razumite? Znači, Bog želi da prosperiraš. Ali zašto ti želiš prosperirati? Ako radimo male stvari, uvijek gledamo motive našeg srca. Ako radimo velike stvari, a jesu motivi našeg srca, je tako. Znači, ti ne možeš pobjeći iz svoga srca. Ti si to tvoje srce, ti si taj duhovni čovjek u tome srcu. Ti se moraš trebaš balansirati u tome svemu što se događa kod tebe. Jer stvari se događaju, puno se stvari događa i mogu biti razni pritisci i razne situacije i razni ljudi dolaze i razni duhovi i sve što te može pomutiti. Aleluja. Jer ti ne živiš za njega, kaže, nego živiš za sebe, nego živiš za njega. Zato mi od sada nikoga ne znamo po tijelu, ako li smo i poznavali Krista po tijelu, ipak ga sada više tako ne poznajemo. Zato, ako je tko u Kristu, novi je stvor, staro prođe, gle, nasta novo sve. Gle, znači, vidi, ti moraš to vidjeti. Ti moraš to vidjeti, jer ako ne vidiš, uzbudno. Ako ne znaš da imaš, ne znam, neko ti stavi kilo zlata u tvoj ormar, ako ti ne znaš, ništa to ne znači. I tako, imaš kilo zlata, ali niko ne zna kada imaš. A sve je od Boga koji nas pomiri sa sobom po Isusu Kristu i dade nam službu pomirbe. Znači, mi smo službenici pomirbe. Mi smo, ta riječ je zadnji put smo govorili diakonos, koja znači generalno da služimo, iz koga je nastala ta riječ diakon. Znači, mi donosimo ljude Bogu, jer Bog je u Kristu svijet pomirio sa sobom, ne uračunaši im prijestupa njihovih i položivši u nas riječ pomirbe. Kristovi smo dakle poslanici, kako vas Bog po nama zaklinje, mi vas umjesto Krista molimo, pomirite se s Bogom. Mi ne dolazimo i udaramo ljude ili prijetimo ili ga osuđujemo. Kaže Pavao, mi umjesto Krista vas molimo, pomiri se s Bogom, molim te pomiri se s Bogom, jer ja znam šta gubiš, a ti ne znaš, molim te, molimo za ljude koji odbijaju. Mi ih ne udaramo, ih ne gađamo, ne prijetimo, ma ti nećeš primiti, ma završit ćeš u paklu. Ono, završiš u paklu, još ga sam ja. Ne, mi molimo da se pomire s Bogom. Njega naime koji ne upozna grijeha, za nas grijehom učini da mi budemo pravedni Božji u njemu. I onda, jer ljudi često imaju, znate ono, ljudi koji ne razumiju ili imaju, aha vidi, Ivan Krstitelj govori na ovaj način. Ivan Krstitelj je stari zavjet. Jer najveći od majke rođen je Ivan Krstitelj. Ali najmanji u kraljevstvu nebeskom, pa ako sam ja najmanji, sam veći od njega. Zašto? Jer je Duh Sveti u meni. Jer sam novorođen u duhu, jer sam nova vrsta, što on još uvijek nije mogao biti. Samo radi Duha Svetoga, ne radi sebe. I razumijete? Ili farizeji, zmije, guje, ovo on Isus je govorio. Ali kaže, dolazi kraj jedne ere. Oni su ti koji misle da znaju ono što je on napisao i ono što o njemu govori. I oni su ubijali i proroke, i oni su ubijali sve prije. Puntovi su bili cijelo to vrijeme i dolazio je sud. Dolazio je sud na grad, na Jeruzalem, na hram. Znači, hram je bila centralna figura čitavog njihovog vjerovanja. To je bilo za njih, kako bih rekao, za njih bilo čitav njihov život. Sve se oko toga vrtilo. I kad se to maklo, oni nisu znali šta će, ali došao je Sin Boži. Mi smo djeca Božja. Ali nismo Isus. Znači, mi dođemo i govorimo ljudima, i tako. Ali tada je došao Sin Boži koji mi je govorio. I nije govorio ljudima tu na cesti koji nisu znali stvari, nego govorio ljudima koji su tvrdili da znaju stvari. Koji su čitali spise godinama. Razumijete promjenu, ne? Koji su njihovi očevi ubijali prole, koji se krv proljevala godinama i sad je dolazila promjena vremena. Dolazila je promjena ere tada. I dolazilo je novo razdoblje. I zato Isus još uvijek upozorava. Ali ja vjerujem da je Isus htio da se oni obrate. Jer neki su se vjerujem i obratili. Mi ne znamo što je bilo i sa Nikodemom koji je razgovarao s njima i sa ostalim nekima. Znamo da su se neki obratili, ima i zapisanih stvari prije. Ne?
Znači, ja vjerujem da je on htio da se obrate, ali jednostavno je govorio ono istinu. Ne? Aleluja. Ali sad mi imamo drugačije poslanje, mi imamo službu pomirbe, mi nemamo službu osude. Mi moramo ljude dovesti u pomirenje sa Bogom. Aleluja. Znači, poruka ljudima je ova. Ti si griješnik, ali Bog nije ljubio tebe. Ti si griješnik, Bog nije ljub na tebe. On ti ne uračunava grijeh. On je poslao sina svojega da umre za tvoj grijeh. Ti imaš izlaz, novi početak. U kojoj god si situaciji, ti možeš imati sad novi život. To je poruka koju ljudi trebaju čuti. Ti si možda u strahu, možda si zbunjen, možda radiš loše stvari, ali Bog je za tebe već napravio rješenje. Bog je dao svoga sina za tebe. On se pobrinuo za tebe. Šta govoriš? To ljudi treba čuti. To ljudi treba čuti. Ljudi treba vidjeti mogućnost, treba vidjeti svijetu. Treba vidjeti rješenje za njihove stvari. Možda netko njih laže, možda krade, možda živi u bludu. Svi smo mi to radili. I tako. Krali, lagali, živjeli u bludu. Isus te promijenio. Njegova milost te promijenila. Aleluja. Grešnici bi na tu poruku trebali skakati. To je poanta. Oni bi trebali skakati na tu poruku. I nekad mi moramo i naše filtre u sebi malo ono pročistiti, da bi stvari tekle kako treba. Da cijevi koje su nama, ti cijevovodi, da su počišćeni malo, da svako toliko da napravimo neki ono servis. Da se ne zaprljamo od svega, da kaže njima, kada kaže otresite prašinu sa vas. Jer prašina se slijepi, stvori tu neku masu koja je ljepljiva i ono, skinite nezadovoljstvo sa sebe. Ako ste prošli kroz neke stvari koje su vas povrijedile, skinite ta nezadovoljstvo. Ajmo se ponovno obnoviti za ono što Bog želi da napravimo kod nas. Neka to postane neki naš novi način razmišljenja. Aleluja. Evo, jesam dugo ono. Mislim da je to. Aleluja. Slava ti Oče. Ajmo se tiči možda da molim Bože za evangelizaciju. Hvala ti Oče za evangelizaciju. Hvala ti za svemu što radiš i želiš napraviti, Gospodine. Hvala ti što mi gradimo tvojim kamenjem, živo kamenje. Mi sami se ugrađujemo na tebe. Hvala ti ti nas osnažiš. U svemu što radimo, mi govorimo riječ odložno, jer imamo Tvoga Duha Svetoga. Ti znakove i čudesa činiš, ti iscijeljuješ, ti oslobađaš, ti donosiš rješenja, skidaš strahove, skidaš sramove, kurive, šoka, ramanko, robo, soka, lamante, keba, sto. Nek svaki strah se makne iz života vaših, naših. Nek se svaki sram makne iz svoje ime. Nek se oslobodi sila, ne samo u vas, nego iz vas, u druge ljude oko vas. Nek jednostavno poteku te rijeke u svim smjerovima. Neka ovaj grad zasja mudrošću Božjom. Neka ta slava postane vidljiva u svim kvartovima, u svim kućama. Neka ta riječ, ta tajna koja je otkrivena, počne u srcima i na ljudskim jezicima se izgovarat u svakoj kući, u svim prostorijama, Gospodine. O, rama, šekaman. Neka rezonira tvoja riječ u ovom gradu. Neka se oslobodi taj zvuk molitve. Neka se oslobodi ta riječ koja mijenja okolnosti, koja donosi život u sve što je umrlo, neka živi, neka dođu kreativne ideje, kreativne situacije, i ne samo u ovaj grad, nego u ovu državu, u gradove, u sela, Gospodine, ko Ramašika, Manto, Kogosun. Nek se ona priča i u međuselima, i u autima, i na medijskim postajama, Gospodine. Neka bude vidljiva na televizijama, na ekranima, u medijima, Gospodine, ko Ramašika, Manto, Kogosun. Gospodine, osnaži nas, učvrsti naš, daj nam strategije, one prave koje su tebe. Mi molimo i zastupamo za evangelizatore. Gospodine, neka ti osnažiš, neka anđeli tvoji djeluju, daj
pričaš pravo o svim što govoriš. Sa znakovima, sa čudesima, sa iscijeljenjima, sa oslobođenjima. O, reveše, kamante. I nije otpuno da tebe ne može ni ovo. Šta god uzimaš ili kriješ, neka nije postane na tijelo tvorno. Jer imaš silu Boga u sebi, imaš pravo božinsko. Slava ti Isuse na tvojoj vjerodostojnosti, ti si vjera, ti si snažna, ti si sila. O, reme, šoka, namanko, bo, sotvero, bo, son. Hvala ti, gospodine, za nove kreativnosti. Hvala za evangelizatore. Blagosljeljamo ove evangelizatore, gospodine. Tvojom pojačanom milošću oslobađamo milost sada, gospodine. Za evangelizatore, gospodine, ko, reme, šeka, amante. Neka se vatra njihova razprši, gospodine. Neka priče počnu biti priče na njima. Neka ljudi dolaze gledati te koji gore. Neka oni zapaljuju oko sebe. Gore, šoka, amante se. O, rama, šoka, na bakom, onda, sonu, durosom. Slava ti, Isuse. Slava na sve što sam dao. Svim upustima sve što je potrebno. Koga duha. O, šere, vere, ve, suka, na manto, lobo, komanto. Slava ti, Isuse. O, rebe, šika, na manto, robo, son, robo, son, robo, son. O, rebe, še, mi zastupamo za ovaj grad. Zastupamo za Zagreb. Zastupamo za kvartove. Koju kvartu se nalaziš. Neka sila danas počne biti drugačija, djelotvornija. Thank you.
Isus. Aleluja, hoće ti sretno hvala Bosnu jedan. Neboj se, nema zašutiti, ima puno naroda u ovome gradu. Mi znamo da ima puno naroda u ovome gradu na kojem ti radiš, na čim srcima ti djeluješ. Mi ne znamo ko je Sija, mi ne znamo ko je za njega, mi ne znamo ko su ti ljudi, Gospodine, ali znamo da ti radiš. Ti se brineš oko tih ljudi. Oni su čuli nešto. Da li su pod pritiskom, da li su pod ovim situacijama, pod onim situacijama. Ti ljudi postoje, Gospodine. Ti pošalji radnike u žetvu, Gospodine. Šalji radnike u žetvu, Oče nebeski. Šalji radnike u žetvu. Nek su sad poslani, opremljeni od Tvoga Duha za sve što je potrebno, Gospodine. U Isusovo ime, sve to gore, Mesija da rama, nebo do sine, nebe revere, revene sita kalara, rara, nove vene. Slavimo Tvoje sveto ime, Gospodaru vječnosti. Hvala Ti na svakom srcu koje je prisutno ovdje. Hvala Ti za Tvoju riječ koju si danas govorio. Bože sveti, hvala Ti da ta riječ je silna i snažna, da ta riječ je pokrenula naša srca, pokrenula naše misli, Oče, Gospode Bože. Hvala Ti za ovu zemlju gdje si nas Ti postavio da živimo. Hvala Ti da si Ti odredio djela ljubavi u kojima možemo hodati. Oče, hvala Ti da... Jesus.
zemlji, da možemo gledati tvoja silna i slavna djela koja si ti odradio za nas. Ja ti odajem ljubav, Gospode, koju si ti dao nama. Isuse, hvala ti da tvoja ljubav pokreće naša srca. Isuse, da idemo do ljudi koji jednostavno trebaju čuti tvoju riječ. Molim te, Kralju neba, presjeci sve sveze zla nad ovom zemljom. Otvori nebo, veličanstvo tvoje ljubavi. Isuse dragi, da zaista mnogi oni koji su od tebe i za tebe, da se probude. Kriste Isuse, da ugledaju tvoja djela u našim životima. Isuse dragi, ali isto tako da oni čine i veća djela koja mi možemo zamisliti. Ja te molim Isuse, ja te molim Isuse, molim te Isuse, djeluj, djeluj Kralju neba, pokreći nas, vodi nas Isuse, vodi nas Bože dragi, jer trebamo tvoje vodstvo, tvojega duha, mi trebamo Gospode Bože tvoju slavu, žedni smo, gladni smo, čekamo, tražimo, molimo, strpljivi smo, ali ne možemo više gledati zla djela i želimo vidjeti tvoju promjenu. Molim za zemlju Hrvatsku, molim za ovaj grad, Gospode, molim za naše obitelji sada, Oče, molim te Isuse za naše prijatelje, molim te za naše neprijatelje, Isuse, molim te za sve, Gospode dragi, da upoznaju tebe, živoga Boga, da se očituju tvoja djela, sve mogući Oče, tebi dajemo slavu, veličanstveni Kralju, neba i zemlje, Encardium, Dengardium, Etirium Lordum, Vindaste, Elhodia Santo, Liberta, Etirie Voria, Larhadia Enter, Messie Voria, Lengarde et Tidere Salvente, Entona, Manda Sidere Glorium, Nisante, Oshibere Harhadia, Venhene Orta, Venhene Santa, Venhene Liberta, Venhene Gloria, Etirie Voria, Mentone Santa, neka bude na ovom svijetu, kako i na nebu Oče, kako na nebu, tako i na ovoj zemlji, u Isusovo moćno ime. Amen. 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 Amen.